Hrvatska slavi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Na Krčkom mostu šestu godinu zaredom zapaljene su 222 baklje u čast 222 poginula branitelja u domovinskom ratu s područja Kvarnera. Emocije uvijek ima. Znači, pogotovo mi koji smo prošli taj dio i ratišta i Oluje, onda se posebno na sjećanje javljaju emocije. I upravo to je i potaklo ovaj čin da mi na jedan poseban način obilježimo taj dan. Atraktivnu akciju Oluje na Kvarneru organizirali su članovi udruge Plavo-bijeli otok i Vavik Vjerna Kirija. Kad se odjavila Oluja, nisu bile to jednostavne stvari, tad cijela Hrvatska se digla i znači bilo je, i sad je emocija za te ljude koji su poginuli. Nadam se da nije bez veze to bilo i nadam se da neće nikad više toga biti što se dešava sad u svijetu. Super je, svake godine smo tu i stvarno je super, super, super. Evo, prvi put smo ovdje i stvarno dojam i emocije, nešto posebno. Ovdje nam je mali Ante. Isto koji je prvi put ovdje, tako? Ante, i kako je bilo? Lijepo. I? I zgodovno. I šta ti se sviđalo? Vatromet. U spektakularnim prizorima uživali su brojni građani. Jako lijepo. I lijepo je vidjeti da se ta tradicija očuvala i vidjeti klince od koji su rođeni 2015. i ljude koji su rođeni 1940. i evo ja koji sam rođen u 21. stoljeću. I gdje se svi okupimo skupa i zaboravimo na sve i ispoštujemo tu jednu lijepu tradiciju. Osjećala sam se jako sretno i onako ponosno na sve. Prvi put i odlično je bilo. Sve pohvalim, mem doći sljedeće godine, tako da, odlično sve. Kod mene su posebne emocije jer sam hrvatski ratni vojni invalid i sudionik tih događaja i doista mi je drago da se to nije zaboravilo, da se proslavlja na ovakve načine. Ovo je bilo nešto veličanstveno. Vatreno slavlje proširilo se na kopno, unatoč upozorenju vatrogasaca ispaljivanjem signalnih raketa izazvan je požar. Zahvaljujući brzoj intervenciji 7 članova vatrogasaca s 2 vozila dobrovoljnog vatrogasnog društva Kraljevica, vatra je ugašena.